U ime Boga, milostivog samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je Božji blagoslov na Muhameda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. U prethodnoj emisiji govorili smo o postojanju jedne stvarne veze i odnosa između stvorenja ovog svijeta, a stvarna veza znači da stvorenja utječu jedna na druge, to jest da među njima postoji međusobni utjecaj i interakcija. Mevlana je u vezi s ovom temom rekao da je utjecaj sufijskog plesa vidljiv čak i na morskim valovima. A da neki ne bi povjerovali da je to samo rezultat pjesničke mašte, kao dokaz naveli smo i kuranske ajete u kojima se uzvišeni Bog obraća sljedbenicima knjige, te vrata i inđila, ranijim poslanicima i narodima kaže: ako vi budete u potpunosti djelovali po vjerskim propisima, mi ćemo vama spustiti blagodati i s neba i sa zemlje. Kao prvo, između bogobojaznosti i bogosluženja i otvaranja kapija Božije milosti postoji jedna stvarna veza i naveli smo i primjer. Prvo je da svijet ima svoj cilj i svrhu. Sve što ima cilj i svrhu mora biti zasnovano na zakonitostima. Svrsishodnost, to jest posjedovanje cilja i svrhe, i utemeljenost na zakonitostima uzajamno su povezani. Prirodno je da ako svijet ima svoj cilj i ako je utemeljen na zakonitostima, onda i između njegovih sastavnih dijelova postoji jedna vrsta saradnje i interakcije i međusobnog utjecaja. Prema tome, ovo je jedna veoma ozbiljna tema i ako joj se malo više posvetimo, shvatit ćemo da i sa stanovišta Kur'ana, logike, našeg životnog iskustva te historije čovječanstva, između čovjeka i njegovih dijela postoji jedna vrsta veze, a između njegovih dijela s jedne strane i drugih dijelova svijeta postoji i jedna druga vrsta međusobnog utjecaja. Zato časni Kur'an kaže da se oni pridržavaju Tevrata i Inđila i onoga što im objavljuje gospodar njihov, imali bi šta jesti i od onoga što je iznad njih i od onoga što je ispod nogu njihovih. Ima ih i umjerenih, ali ružno je ono što radi većina njih. El-Maide 66. ajet. Da su sljedbenici Tevrata i Inđila postupali prema onome što im je objavljeno i da su to primjenjivali u svom društvu i da su oni poštovali Božije zakone, mi bismo im dali i zemaljske i nebeske blagodati. Dali bismo im i materijalne i duhovne blagodati. Zašto? Zato što sva stvorenja svijeta imaju svijest. Nije moguće da postoji neko stvorenje, a da ne posjeduje svijest. A naravno, jasno je da ta svijest odgovara kapacitetu njegove egzistencije. U istoj onoj mjeri u kojoj je njegova egzistencija ograničena, ograničena je i njegova svijest. Ali Kur'an naglašava: i ne postoji ništa što ga ne veliča, hvaleći ga, ali vi ne razumijete veličanje njihovo. On je doista blag i mnogo prašta. El-Isra 44. ajet. Sva stvorenja slave uzvišenog, ali vi ne razumijete i ne vidite to njihovo veličanje. Zato Mevlana na jednom drugom mjestu kaže: kada bi vam se otkrio dio, tračak nevidljivog svijeta, čuli biste tespih i veličanje svake čestice ovog svijeta. One danonoćno ponavljaju: mi čujemo i vidimo i radost osjećamo. S vama koji ste nam strani, mi smo nijemi. Svaka čestica ovog svijeta govori: mi čujemo i vidimo i osjećamo i razumijemo. A vi koji ne čujete naš glas, ne čujete ga zato što ste nam strani. Mi smo u stvari oprezni da nas uhode koje se nalaze oko nas slučajno ne bi čule. Ali ako ste i vi od onih Božjih prijatelja nama poznatih i dragih, onda ćete čuti naš glas. Znači, postoje mnogi razlozi za postojanje veze
između čovjeka i njegovih dijela s jedne strane i između čovjeka i njegovog dijela sa svim ostalim dijelovima svijeta s druge strane. Stoga Mevlana kaže da ples Sufija u stvari ukazuje na to da, o ljudi, znajte da između vas i vaših dijela postoji jedna stvarna veza. Nadamo se da će nam uzvišeni Bog pomoći da ustrajemo na putu služenja njegovim stvorenjima.